U prvim danima siječnja iduće godine počinje rekonstrukcija i dogradnja zgrade dječjeg vrtića Centar u Puli. Ugovor o tome između grada i izvođača radova tvrtke Navikop potpisan je prošloga petka u komunalnoj palači. Dogradnjom dječjeg vrtića Centar dobit će se prostor za dvije nove jasličke skupine, dogradit će se kuhinja i natkriti terasa ispred soba za boravak. Vrijednost ugovorenih radova iznosi 844 tisuće eura bez PDV-a, a radovi bi trebali biti okončani u roku od 9 mjeseci. Čak 40% tog iznosa, točnije 325 tisuća eura, osigurano je iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Pa izrazito sam zadovoljan, ovo je zapravo početak one prave priče koje smo mi započeli kao ova gradska uprava, da ćemo ulagati odgoj, obrazovanje i drugu infrastrukturu. Zahvaljujem svima koji sudjelovali u ovom projektu, pripremi projekta, 40% sredstava iz Nacionalnog plana otpornosti oporavka, kao i za ovaj vrtić, tako i za vrtić Valmade. Isto tako podsjećam i za školu Šijana da se, evo sada čekamo odgovore vezano za školu Kaštanjer, vezano za vrtić Sisplac, evo to su zaista velika ulaganja, ovo je jedan dobar početak, dobra poruka. Zahvaljujem im pročelnicama i Sokolovi Barić na trudu oko pripreme samog procesa i naravno evo dajemo ono što se kaže projekt u ruke izvođaču da to se bude kako treba i u vrijeme i u rokovima. Evo meni je velika čast sudjelovati u ovom projektu. Nadam se da će završni korisnici biti zadovoljni i pogotovo investitor. Dječji vrtić Centar nalazi se u ulici Rižanske skupštine iza nove zgrade medicinske škole. S dogradnjom i rekonstrukcijom osigurat će se dodatni prostor za 24 jasličke djece, što je vrlo bitno jer grad svake godine traži dodatan smještaj za bebe koje su rođene nakon 1. rujna tekuće godine, odnosno nakon isteka rokova za upis. Iz tog razloga ove su godine otvorene dvije nove jasličke skupine u područnom vrtiću Rožica i mjesnom odboru Kaštanjer. U ovoj pedagoškoj godini u gradskim vrtićima ukupno je upisano 1116 djece, od čega 223 djece u jaslice, s time da se taj broj povećava od rujna nadalje.